Pozdrav svima, evo nas na novome treningu. Ja sam Ivan Klanac, trener tekvandoa i pozdravljam vas u ime Hrvatskog tekvando saveza koji je pripremio program vježbanja za sve uzraste u programu Sportske televizije. Svi ste pozvani, pridružite nam se. Molim vas samo da radite u skladu sa svojim mogućnostima. Svaki trening započinje uvodnim dijelom koji je prilagođen svima, dok je drugi dio rezerviran za trening tekvandoa. Ja bih tu stao sa pričom i krenuo bih odmah sa treningom. Današnji trening započet ćemo znači sa vježbama zagrijavanja. Ovaj uvodni dio iskoristit ćemo za vježbe zagrijavanja snage i ovoga za istezanje. Danas ćemo malo više pažnje obratiti na mišiće trupa i mišiće nogu i nakon tog dijela slijedi trening tekvandoa. Sljedeću vježbu koju ćemo raditi, radit ćemo u poziciji izdržaja takozvanog plenka. Radit ćemo razne varijacije i varijante toga. Ja ću vam pokazati i demonstrirati svaku, a nakon toga ćemo krenuti sa vježbanjem. Znači, pozicija izdržaja izgleda ovako. Znači, da se nalazite na podlakticama, noge su ispružene. I onda ćemo iz ove pozicije izvoditi prvo, znači, sa podizanjem jedne noge, pa za ove malo naprednije ubacit ćemo izdržaje, znači sa tri, odnosno sa dva oslonca. Ono što mi je bitno da sve radite u skladu sa svojim mogućnostima i vi slobodno možete sebi produžiti pauze i neke vježbe koje vam se učine preteškima ili prezahtjevnima, slobodno ih možete preskočiti pa nam se pridružite u nastavku. Prvo ćemo krenuti znači sa ovim izdržajima kojima sam najavio. Izgledaju ovako, znači spustit ćemo se na podlaktice i nalazimo se prvo na sva četiri oslonca. Evo, 5 sekundi će biti sasvim dovoljno. Nakon toga dignuo bi nogu po izboru, desnu ili lijevu, i po isteku 5 sekundi prebacit ćemo 5 puta jednu nogu. 2, 3, 4, 5. Kod svih ovih vježbi koje radimo, vrlo je bitno da je tijelo ravno, da imate dobar oslonac, da je tijelo stabilno i da se ne ljuljate. Ako vidite u trenutku kad ste podigli nogu da vas tijelo nosi u stranu ili da padate, onda rađe zadržite poziciju izdržaja sa, znači i na podlakticama i na nogama, znači da imamo sva četiri oslonca. Sad ćemo isto ovu vježbu napraviti na drugu stranu. Dignut ćemo nogu. 5 sekundi. Za vas sposobnije može slobodno i malo duže koji ste u treningu. I sad ćemo prebaciti 5 puta. 2, 3, 4, 5. Evo ga. Kao što sam najavio ovima koji možda ne mogu pratiti ovaj ritam treninga, postoje sigurno i oni koji su kondicijski možda bolje utrenirani, na višoj su razini treniranosti, vi si slobodno možete ove intervale rada i broj ponavljanja povećati. Sljedeća vježba u izdržaju izgleda ovako, ja ću vam pokazati dvije varijante, znači ima jedna varijanta gdje je tijelo ispruženo, a onima kojima je to teško možete raditi izdržaj na koljenima. Prvo ćemo odraditi sunožno, nakon čega ćemo raditi razmnožno. Znači isto, tijelo je ravno, bilo da su noge pružene ili skvrčene, bitno je da je kuk gore, da vam kukovi ne propadaju. Idemo pripremiti, bočni izdržaj, ruke uz tijelo, dignemo tijelo i 10 sekundi. 5, 3, 2, 1, odmor. Nakon ovog dijela ponovit ćemo onaj dio razmnožni. Ako vam je taj dio težak i zahtjevan, još jednom možete ponoviti znači ovu vježbu sunožno koju sam demonstrirao ili na ovaj način da
se nalazimo na koljenima. Idemo pripremiti drugi bočni izdržaj. 3, 2, dignite nogu gore, ubacite ruku, 10 sekundi. Možete si slobodno to i skratiti. Još 3. Odmor. Tako. Isto ovu vježbu ponovit ćemo i sa druge strane. Znači, okrenut ćemo se na drugi bok. Pripremit ćemo. 3, 2, može. Tijelo je ravno. Bitno je da ste čvrsti, stabilni, pogotovo u poziciji trupa. Kukovi ne propadaju. Još 3, 2, 1, dobro. Sada ide, znači, ona varijanta. Znači, neće noge biti sunožno, nego raznožno. Još jednom ću ponoviti. Postoji jednostavnija vježba. To je ova. Bitno je kukovi gore. Vi u toj varijanti raznožno radite ovako, ali isto možete ubaciti ruku. Pa krenimo. Može izdržaj. Raznožno. I dobar. Pauza. Odlično. Nakon što smo prošli ovaj dio, odradit ćemo sada isto iz ove bočne pozicije vježbu za unutarnju stranu bedra. Znači, legnemo bočno. Ova noga vanjska, znači, desna nam je pružena, lijeva ide preko desne i podižemo nogu prema gore. Znači, na ovaj način. Jedan, dva, napravit ćemo 10 ponavljanja. Osam, 9, 10. Isto to, okrenut ćemo se na drugi bok, ispružit ćemo sada lijevu nogu, desna preko, i ono što je radila desna, sada ponavlja lijeva noga na isti način. Slobodno si smanjite broj ponavljanja ako vam je malo teže, vama kojima je lakše, povećajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Iz ove pozicije sada bi malo iskoristio, kad su već na tlu, neke vježbe. Također će raditi mišići trupa, ali sad ćemo malo i više ovoga gađati u ove mišiće prsa, ruku i ramenog pojasa. Pokazat ću vam vježbe kako izgledaju i onda ćemo krenuti sa brojem ponavljanja. Znači, nećemo raditi preveliki broj ponavljanja, ali ove sve vježbe koje ću demonstrirati gledamo da povežemo jednu za drugom. Ovako, prva vježba koja slijedi, znači u trenutku spuštanja, znači iz pozicije skleka prema dolje, sa laktom idemo do, znači s koljenom idemo do lakta. Znači, na ovaj način. Kome ova vježba teška, može slobodno raditi klasičan sklek. Čak i ako vam je taj sklek prezahtjevan. Uvijek postoji jednostavnija varijanta, znači da umjesto da su noge pružene, znači postavite se na koljena i radite sklek na taj način. Nakon toga odradit ćemo sklekove sa pomicanjem u stranu, to vam izgleda ovako. Hop, i u stranu. Vraćamo se nazad. To isto možete raditi na način da su noge skvrčene. I nakon toga ćemo odraditi klasičan uski sklek, znači koji izgleda ovako. Evo ga. Zašto sam odmah demonstrirao sve tri vježbe? Zato što ćemo ih u ponavljanju, znači svaku vježbu 4-4-4, povezati u jednu cjelinu.
Ja ću naravno svaku vježbu još posebno naglasiti i skrenuti pažnju koji točno zadatak radimo. Prvo radimo vježbu, takozvani Spiderman, znači laktom ćemo, koljenom ćemo ići prema laktu. 1, 2, 3, 4. Sada ide sklek sa pomicanjem u stranu koji sam demonstrirao malo prije. 1, 2, 3, 4. I nastavit ćemo klasičan sklek uski. 1, 2, 3, 4. Odlično. Nakon ovog dijela, sada bi prošli na jedan dio da malo fino i prokrvimo te trbušne mišiće. Prije toga, znači radit ćemo isto kroz. I isto ćemo povezati tri vježbe u jednu. Znači, prvo ćemo biti na podlakticama. Tijelo ćemo znači dignuti prema gore, da bude ravno, da kukovi ne propadaju. Nakon toga ćemo odraditi, ako se sjećate, to je vježba s prvog treninga, dead bug, znači gdje spuštamo istovremeno, znači suprotna ruka, noga. I nakon toga ćemo odraditi klasičan trbušnjak. Ali na način da donji dio leđa pritisnemo uz podlogu i pumpamo sa rukama na prsima. Ajmo prvo krenuti sa izdržajem. 3, 2, kreni. Deset sekundi će biti sasvim dovoljno. 2, 1, spusti, dignemo ruke i noge gore i nastavljamo raditi dead bug. Znači vježbu izvodite sporo. Idemo do 12 ponavljanja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Odlično. Sad ćemo napraviti onaj klasičan trbušnjak, ali na način da donji dio leđa je priljubljen uz podlogu, znači uz pod, ruke su na prsima i bez žurbe pumpamo isto 12 ponavljanja. Radimo trbušnjak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Odlično. Sada, pošto smo pokrili i trbušne mišiće, ja mislim da bi bio red da pređemo i na leđa. Okrenut ćemo se, legnut ćemo na trbuh. Jedna ruka pod bradu i radimo, znači na način da istovremeno dižemo suprotnu ruku i nogu. Nemojte dići spustit, ako vam je teško možete, ali vježba inače se radi da cijelo vrijeme lagano ruka i noga odignuta od tla i lagano pumpamo. Znači, bez puštanja. Ne morate previsoko ići nogom iza u hiperekstenziju. Znači, bitno je da se vježba radi ispravno i bez žurbe. 1, 2, ići ćemo do 10 ponavljanja. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sad ćemo zamijeniti. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sada ćemo lijepo staviti ruke iza leđa i radit ćemo ležnjake. Ja mislim da je manje više ova vježba svima poznata. Ne morate se dizati previsoko. Znači, ruke su iza i lagano se podižemo. Dovoljno će biti da aktiviramo leđne mišiće. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Malo ću iskoristiti vrijeme da istegnemo trbušnjake i sada malo da izvučemo leđne mišiće. I nakon ovog dijela prešao bi na vježbe snage za noge. Prije nego krenemo raditi ove vježbe za noge, zamolio bih vas da si doma oslobodite nekakav prostor na zidu, znači da vam ništa ne smeta i tako dalje, zato što ćemo prvo odraditi jedan set vježbi u izdržaju, nakon čega onda slijede vježbe ovoga dinamičke vježbe. Znači, doći ćemo do zida. Znači, bitno je da dođete u poziciju polučučnja ili dubokog polučučnja, leđa su naslonjena na zid, znači tijelo mora biti ravno. Ja ću vam odmah pokazati sve varijante koje ćemo proći. Znači, prvo ćemo raditi puno stopalo, nakon toga ćemo raditi na prstima i onda ćemo se osoviti na pete. Nakon toga opet puna stopala i onda ćemo objasniti šta slijedi dalje. Postoji tu čitav niz vježbi, razne varijante, postoji isto ti izdržaj na jednoj nozi i tako dalje, ali evo to ćemo staviti za neku drugu priliku. Sve vježbe u izdržaju držat ćemo evo nekakvih 5 sekundi. Vi slobodno si to možete proširiti do nekakvih 10, 15, napredni slobodno i do 20. Idemo, krenimo. Prvo znači puna stopala, pozicija dubokog polučučnja, leđa su ravno, tijelo je ravno i lopatice su naslonjene uza zid. 3, 2, 1 i ajmo na prste. Ista pozicija, samo što smo se sad digli na prste. 3, 2, 1, idemo na pete. 1, 2, spusti, puna stopala, ponovit ćemo znači još jednom puna stopala. Za 3, 2, 1, odmor. Odmaknut ćemo se sada lijepo od zida i sada ćemo odraditi vježbe, znači čučanj, znači klasičan čučanj. Koliko god ljudi misle da je ta vježba jednostavna, kad ovako pričam malo s ljudima i zamolim ih da mi demonstriraju tu vježbu, zapravo vidim koliko ljudi ne znaju taj čučanj, makar čučanj spada u nekakve prirodne oblike kretanja. Prije nego krenemo raditi, ja ću vam objasniti i skrenut ću vam pažnju na nekakve detalje. Znači, kad krećemo u čučanj, koljena ne smiju ići prema naprijed. Ne smijemo se, znači, savijati u predjelu leđa, pogotovo u ovom donjem dijelu leđa, ići previše u pretklon i odizati pete od poda. Znači, stopala su puna, znači nema dizanja na prste, nema podizanja pete od poda. Stojimo u širini kukova ili malo šire. Ruke mogu biti ili ispred ili na kuku. U samom startu, znači, uvinemo i kontrahiramo leđe mišiće. Znači, ti leđni mišići, općenito mišići trupa, predstavljaju, ajmo reći, ko neki korzet koji drži tijelo čvrsto, kompaktno. Znači, ruke su tu i krenemo na način kao da hoćete sjest na neku stolicu ili klupicu. Znači, ruke su tu i idemo sporo dolje
i malo brže gore. Napravit ćemo 10 ponavljanja. To je 1, idemo još jednom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedan isto zgodan savjet, ako doma to možete, uzmete si recimo nekakav remen ili špagu ili nešto, nađete nešto, nekakvu cijev ili nešto, ali uvjerite se da je dovoljno čvrsto i onda možete provući recimo remen kroz to i dok se držite, spuštate se do pozicije čučnja. Na taj način nećete imati onaj osjećaj da ćete se prevaliti i pas na leđa. Druga stvar, vi ste vidjeli da sam ja išao, znači otprilike da su mi potkoljenice i natkoljenica pod 90, vi ne morate ići toliko duboko, možete napraviti nekakav počučanj ili polučučanj i to će već biti dovoljno. Sljedeća vježba za mišiće noge, znači za nožne mišiće, takozvani iskorak, odnosno mi ćemo raditi čučanj u iskoraku. E, ovo je još zahtjevnija vježba i ovoga, i vrlo je bitno da ovu vježbu izvodite kako treba. Znači, iz paralelnog stava, znači širina kukova, odnosno eventualno malo šire, znači jednom nogom napravimo iskorak prema naprijed. Bitno je da koljeno ne prelazi prste, da nema oscilacija, znači da nema tijelo zaklon, pretklon, otklon i tako dalje, nego tijelo je ravno. Pozicija stopala zadnje noge nije ovako, to se vrlo često da i to je vrlo česta greška, nego mora biti postavljena na prste i koljeno je znači lagano tu flektir, znači lagano je skvrčeno, ne mora noga biti skroz ispružena. I iz ove pozicije, znači spuštamo se ravno dolje. Zamislite kao da je tu nekakva linija koju morate znači klizit ravno. Znači ne može se desiti da idete tijelom naprijed, nazad ili u stranu. Pa ćemo napraviti, evo ga, 10 ponavljanja. Jedna, druga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kad smo napravili, zamijenit ćemo noge. Znači na isti način. Ispružimo nogu. Sada nam je lijeva iza, desna je naprijed. Isto obratite pažnju da koljeno ne ide previše naprijed, da je tijelo ravno, čvrsto, stabilno i da stopalo zadnje noge nije okrenuto bočno na ovaj način, znači na unutarnji svod stopala, nego na prste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Evo, isto ovu vježbu iskoristio bi i digao bi na malo višu razinu. Sam princip vježbe je jednak, međutim, prvo ću vam objasniti, pa ću vam ukazati greške i kako bi trebali ispravno raditi. Znači, napravimo iskorak, spustimo se dolje, znači sve isto kao prethodna vježba, međutim u ovom trenu radimo rotaciju tijela u onu stranu noge koja je iskoračila prema naprijed. Ali na način da su kukovi zaključani. Znači nemojte okretati cijelo tijelo. Znači postura tijela mora biti ono, da ste čvrsti i stabilni. Znači stanemo tu, iskorak, jedan. Ako neko doma možda ima neki rekvizit ili nešto, slobodno si u ruku, može primiti nekakvu medicinku ili ne znam, imaš doma karnistar destilirane vode, 3 litre, primi slobodno, evo, već smo digli trening, odnosno vježbu na višu razinu. Isto to ćemo raditi naizmjenično, desna lijeva. Znači, iskorak, jedan. Ide druga, dva.
3. Četiri, pet. Ja sam namjerno ovako držao ruke da vidite kako ćete raditi ako imate nekakav otpor, a sada ćemo raditi tu skukove. Šest, sedam, osam, 9. Sve vježbe koje radite, radite polako i bez žurbe. 10. Evo, još jedna stvar kod iskoraka općenito, ako ćete ga pokušati raditi sami doma, je da često što znate desiti one greške koje sam spomenuo malo prije, da idete preusko. I onda vam je oslonačna površina mala i onda ste nestabilni, ljuljate se. Znači od samog starta si postavite neku širinu, kada napravite taj iskorak, da možete vježbu raditi kako treba, a da vas nigdje ne nosi. Isto tako, molim vas, ako niste sigurni da možete raditi ovu vježbu, bolje preskočite pa odradite neke vježbe od prethodnih vježbi koje smo demonstrirali, a koje vam dobro leže na ovaj način, ili si možete ponoviti još jednu seriju izdržaja uza zid i nekakav, evo ga, klasičan čučen. Pošto smo prošli noge, poglavito kvadricepse, moram rezervirati jednu vježbu koju ćemo iskoristiti uz pomoć klupice ili nekog drugog povišenja, to može biti i stolica. Znači, odradit ćemo vježbu za zadnje lože. Evo, krenut ću klupicu da lakše vidite. Znači, spustimo se dolje. Postavite noge na klupicu, na povišenje. Znači, stopala nisu ovako ili ovako, nego lijepo ravno, fino pete. Ruke su uz tijelo. I sada ćemo dizati, znači, dignut ćemo kukove u zrak. Sami sebi možete istestirati da li lože rade. Naprimjer, kad dignete kukove gore, primiš tu, vidiš da je mišić tvrd, nema da ne radi. Znaš da je mišić aktiviran. Isto ćemo napraviti 10 ponavljanja. 1 i lagano dolje. 2 i lagano dolje. Znači, slobodno dole sporije, gore brže. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evo ga. Sada kad smo se dobro zagrijali, ja ajmo reći da smo prošli skoro cijelo tijelo, bilo bi dobro da iskoristimo jedan mali period za pauzu, da popijete malo vode i sad dok su mišići dobro zagrijani i prokrvljeni, možemo napraviti jedno dobro istezanje. Bok, ja sam Borna Pečko. Treniram u taekwondo klubu Ban Keglević. Natječem se s reprezentacijom na raznim međunarodnim i svjetskim prvenstvima i europskim prvenstvima. Pozdravljam vas u ime Hrvatskog taekwondo saveza. Ostanite doma i vježbajte s nama. Evo ga, nakon što smo se dobro zagrijali, evo sada slijedi jedan dio da se istegnemo, da iskoristimo fino tu radnu temperaturu. Mišići su spremni i sad ćemo moći napraviti dobro istezanje. Idemo fino, znači jedna noga je ispružena, druga je skvrčena, lijepo ovako naslonjena s unutarnje strane bedra ove pružene noge i spuštamo tijelo prema naprijed. Lagano ćemo zadržati par sekundi, 3 do 5 sekundi, ja mislim da je sasvim dovoljno.
ispružimo se, idemo prema naprijed. I sada oko ove skvrčene noge napravit ćemo zasuk. Znači, sa lijevom nogom radimo potisak u stranu. Znači, lijeva ruka tu na desnu nogu i rotacija u stranu. Zamijenit ćemo noge. Idemo na pruženu. Ista vježba, samo druge noge. Pa u sredinu. I na skvrčenu nogu. Odlično. Sad ćemo raširiti obje noge. Idemo na desnu dolje. Znači, obratite pažnju da gurate prsa, da previše ne zabijate glavu. Ako možete doći do tu, i to puno znači. Znači, nemojte ići izvan svojih mogućnosti. Znači, ako osjetite da negdje boli, zateže, bolje stati. Stegnemo jedna. Idemo na drugu. I prema naprijed. Odlično, skupit ćemo noge, malo ćemo ih otres prije. Malo da opustimo mišiće. Stopala k sebi i idemo prema naprijed. Dobar, opustimo. Desnu nogu prebacimo preko lijeve. Lijevu dignemo gore i sada koljeno ove desne noge gurate prema van. Iz te pozicije spustimo dole lijevu nogu. Isto ova noga radi. Znači, lijeva preko desne. I rotacija u jednu stranu. Znači, ovom lijevom nogom, rukom potisnemo desnu nogu. Dobar. Zamijenimo drugu. Na isti način. Gurnemo koljeno prema van. Zadržimo, eto, 3-5 sekundi. Spružimo. Ista vježba na drugu stranu. Odlično. Sada kad se dole, legnite, skvrčite noge, privucite jednu nogu. Opusti drugu. I sad ćemo se dići gore. Sad ćemo malo istegnuti kvadricepse. Znači, ako vam je nezgodno i ne možete raditi ovako, čim dignete nogu padati, uvijek si možete uzeti nekakvu stolicu ili se pridržati uza zid. Znači, lijepo istegnemo jednu nogu, drugu. Znači, prvo ovako ravno, lagano se uvinete, morate osjetiti kvadriceps, nemojte vući na silu. Isto to prema van. Nakon toga malo bi prokružio kukove. 5 puta u jednu stranu. 5 u drugu. Odlično. Istegnut ćemo listove. I s tim bi ovaj uvodni dio završio. Evo, sada slijedi blok tekvandoa. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Moje ime je Ivan Kajić, nosio sam crnog pojasa 5. dan. Evo, danas ćemo proći kroz ovaj tekvondo dio, ćemo proći niz ručnih tehnika. Dovoljno će nam biti 2 metra kvadratna. Radit ćemo kroz hodajući stav, kroz dugi stav. Svaku kombinaciju ja ću vam prvo demonstrirati polagano, a zatim ćemo napraviti nekoliko brzih povezanih tehnika. Počet ćemo odavde. Črat, čumbi. Prva kombinacija će biti donji blok i udarac šakom u tijelo. Jedan. Idemo u dugi stav, pazimo pripremu za donji blok. Polagano, rotacija na samom kraju i udarac šakom, rotacija.
Tu morate paziti da je tijelo ravno, da ne visimo prema naprijed, pazi duljinu stava i da je okret na kraju. Na drugu stranu, dva. I vratimo u čumbi. Sad ćemo na svaku stranu napraviti po dva ponavljanja svake kombinacije. Jedan. Čumbi. Dva. I vratimo natrag. Kada radite svaku tehniku, pokušajte u pripremi biti što opušteniji i samo na kraju dati snagu, zategnuti donji dio trbuha, ruke, leđa. Na taj način ćemo proizvesti više snage i bit će udarac i blokada jače. Još jednom. Jedan. Čumbi. Desna noga naprijed. Dva. I čumbi. Dakle, ono što moramo paziti na duljinu dugog stava, da je tijelo ravno, tijelo kad je ravno ima najviše snage, da smo što opušteni u pripremnom dijelu i samo na kraju stisnemo trbuh, stisnemo donji dio trbuha, stisnemo noge kako bi proizveli što više snage, što više energije. Iduća kombinacija je čekić blokada i udarac šakom. Prvo polagano, jedan. Okret na kraju i šak. Čumbi. Dva. Priprema. Priprema nam je razina ramena. Druga ruka je tu, razina pleksusa. Polagano. Rotacija na kraju i udarac šakom. Čumbi. Jedan. Čumbi. Dva. I vrati. Pazimo na širinu pokreta. Što je pokret širi, što smo u pripremi širi, to ćemo imati više snage, ćemo tu proizvesti. Još jednom. Jedan. I vratimo natrag. Dva. I natrag. Iduća kombinacija će biti gornja blokada i udarac šakom. Još uvijek se držimo bazičnog dijela, kasnije ćemo nadokrađivati sa kompleksnim kombinacijama i kompleksnim tehnikama. Jedan. Priprema, gornji blok, ruka je uz tijelo, druga ruka tu. Pazimo na dugi stav, okret je na kraju, udarac šakom do tu. Okret. Vratimo natrag u čumbi. Dva. Drugu stranu, priprema. Gornji blok, pazimo udaljenost od glave. Dva. Polagano. Šak. Dva puta na svaku stranu, brzo. Jedan. I vratimo dalje. Dva. Vratimo. Tri. Povratak. I četiri. I povratak. Dakle, najvažnije je paziti na pripreme. Priprema donji blok, kako bi na kraju imali rotaciju zgloba. Priprema čekić blok i priprema gornji blok. Moramo, ono što moramo uvijek paziti, da je svaka priprema za svaki blok dovoljno široka kako bi imali dovoljno snage u tom bloku. Ako smo stisnuti, onda ne možemo proizvesti dovoljno snage. Idemo dalje. Sada ćemo ići iz paralelnog pripremnog stava. Čumbi. Ćemo ići u kratki stav. Radit ćemo blokadu bridom dlana i produžit ćemo u dugi stav.
na drugu stranu. Blokada, priprema, šaka, dlan. Idemo u kratki stav, radimo blokadu, produžimo u dugi stav, rotacija na samom kraju, ubacimo ovaj dio leđa, stisnemo ove tu mišiće kako bi tu bilo dovoljno snage. Dva puta, brzo, na svaku stranu. Radimo skupa, udah, izdah, jedan, povratak. Na drugu stranu. Dva. I povratak. Tri. I povratak. Četiri. Povratak. Kod ove kombinacije morate paziti prelazak iz kratkog stava u dugi stav i tu iskoristite kuk da bi dobili na eksplozivnosti. Dakle, odavde, kratki stav, dugi stav, to koristimo kako bi bili brži i snažni. Idemo na iduću kombinaciju. Malo je kompleksnija, ali za one malo iskusnije vježbače, vjerujem da neće biti problema. Svi ostali, probajte, pokušajte s nama vježbati. Bićemo čumbi, paralelni stav, polagano, jedan, blokada i dva, ubod prstima. Dugi stav, ubod je u pleksus. Vratimo se u čumbi. Na drugu stranu, jedan, pazimo na pripremu, rotacija je na samom kraju, dva, ubod prstima u pleksus napad. Vratimo se u čumbi. Na svaku stranu dva ponavljanja, brzo. Jedan. I čumbi, vratimo se koliko je potrebno. Dva. I povratak. Jedan. I povratak. Što opušteniji i na samom kraju pokušati proizvesti što više snage. Dva. I povratak. Čumbi. Udah, izdah. Idemo dalje. Sada ćemo imati kombinacija. Prva tehnika će biti napadačka, a druga će biti blok. Radi se, vraćamo se u dugi stav. Jedan. Udarac je zapešćem u nos i dva je čekić blokada. Čumbi. Jedan, udarac i dva, blokada. Pazimo na širinu i okret zglobova je na kraju. Dva puta brzo na svaku stranu, na moj broj. Jedan, čumbi, vratim. Dva. I povratak. Što opušteni, disati, nemojte zaboraviti disati. Dva, jedan i dva. Opušteno, čumbi. Dva. I povratak. Udah, izdah. Idemo dalje. Iduća kombinacija. Također imamo samo jedan korak, ali ovaj put će biti unatrag. Ćemo u čumbiju. Noga će ići otraga u dugi stav. Blokada, priprema u razini ramena. Radimo blok. I radimo udarac šakom. Čumbi. Još jednom, druga strana. Jedan. Priprema, blokada i udarac šakom. Široki pokret sa puno energije.
Dva puta, svaku stranu. Jedan. Povratak prema naprijed. Dva. I povratak prema naprijed. Jedan. Povratak. Dva. I povratak natrag. Ok, malo otresemo, udahnemo. Dakle, imamo nekoliko stvari kojima se moramo voditi kada radimo ručne tehnike, koje sam već napomenuo. Dakle, širina pokreta. Moramo paziti na pravilnu pripremu. Ako priprema nije pravilna, onda ne može ni završnica, ne možemo proizvesti snagu, ne možemo biti dovoljno brzi i samim time tehnika nije točna. Sada ćemo se još dotaknuti jedna mini kombinacija nožnih tehnika u kombinaciji sa ručnom tehnikom. Tu je jako bitan tajming. Sad ću vam pokazati o čemu se točno radi. Dakle, radit ćemo prednji udarac nogom. Prednji udarac nogom ćemo raditi i udarac šakom. Iz dugog stava, prednji udarac nogom. Istovremeno spustimo nogu na pod i udarimo šakom. Udaramo s onom rukom koja je noga naprijed, to jest ona noga koja je udarala. Pet ponavljanja. Jedan. Pazit na tajming, istovremeno spustit nogu, udarit šakom. Dva. Tri. Četiri. Pet. I povratak natrag. Isto ćemo ponoviti na drugu stranu. Lijeva noga i lijeva šaka udara. Jedan. Dva. Tu morate iskoristiti maksimalno kuk leđa kako bi udarac dobio na probojnosti. Tri. I povratak. Četiri. Povratak. Tijelo ravno cijelo vrijeme. Šake stisnute, ruke uz tijelo. Pet. I povratak. Sada ćemo još napraviti kombinacija bočni udarac i udarac šakom. S time da ćemo, ako udara lijeva noga, udarat će desna šaka. Ako udara desna noga, udarat će lijeva šaka. U dugom stavu smo. Tijelo ravno, šake stisnute, ruke uz tijelo. Bočni udarac gledamo za udarcem. Pazimo stopalo kod bočnog udarca. Jedan, bočni udarac i udarac suprotnom šakom. U pravilan dugi stav. Dva. I povratak. Tri. I udarac šakom. Pogled za udarce. Četiri. I još jednom. Pet. Odlično. Sve ćemo ponoviti i na drugu stranu. I sve ove stvari koje govorim cijelo vrijeme, pazit, mislit, kako bi što bili precizniji. Lijeva noga udara bočni udarac. U trenutku kada spuštamo je, udara desna šaka. Jedan. I udarac desnom šakom. Tugi stav. Dva. Povratak. Tri. Još dva. Ajmo, samo hrabro. Tijelo ravno. Četiri. Povratak. Pet. Udarac. I šak. Čumbi.
Udah, izdah, malo tresemo, ruke, noge. Ako smo sve odradili kako treba, onda smo malo morali i se uznojit se. Nadam se da ste sve odradili dobro. Evo ga, to bi bilo to za danas. U ime Hrvatskog tekvondo saveza i moje osobno, zahvaljujem svima što ste trenirali sa nama. Nadam se da nije bilo prezahtjevno. Još jednom vas pozivamo da ostanete kod kuće, trenirate s nama i pratite nas na kanalu Sportske televizije. Pozdrav, s ovim evo ga završavamo treću emisiju u suradnji Sportske televizije Hrvatskog tekvondo saveza pod sloganom Ostanimo doma, vježbajmo doma. Vidimo se sutra u isto vrijeme, na istome programu, puni volje i spremni za nove izazove. Vidimo se, bok!